Burno je na Zagrebačkom sveučilištu i to ne samo zbog brojnih afera koje su ostale otvorene ili poluotvorene ili pritvorene, nego i zbog izbora koji su tamo pred vratima, prije svega izbora za novog rektora, a onda i jedne usputne afere koja se pojavila u studentskom zboru. Sve to prati moja sljedeća gošća, novinarka portala Telegram, Dora Kršul. Dora, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Za početak priča o stanju na Zagrebačkom sveučilištu. Podsjetimo, čini mi se da se javnost konačno pokrenula kada su se poklopile dva ozbiljna problema. Jedan je sumnja u neadekvatnu reakciju sveučilišta na seksualno uznemiravanje na različitim sastavnicama, a onda i ona serija osobnih reakcija rektora Borasa, uključujući ono cijepljenje preko reda kada je išao po drugo mišljenje vezano za stomatološke probleme zajedno sa suprugom na neurologiju, ako se dobro sjećam. Ali dobro, krenimo redom. Nakon toga u fokus javnosti došlo jedno tijelo na čijem je čelu Luka Burilović, jedno prvi čovjek HGK još uvijek. Kako je to tijelo, čemu ono služi? Radi se o sveučilišnom savjetu i mislim da bi bilo potpuno ono dosadna neka stvar da u tom trenutku zapravo javnosti nije postalo poznato da je na čelu sveučilišnog savjeta Luka Burilović. Tada, ako se sjećam dobro, je isto bilo neko previranje oko Hrvatske gospodarske komore, plaćanja, izmjene zakona. To je redovita tako je, drama tamo. Izmjena zakona, ja se ne varam, bila u Saboru. I tada zapravo mi smo na Telegramu objavili da je Luka Burilović upravo na čelu sveučilišnog savjeta, što je jako zanimljivo. Znači, prema statutu sveučilišta Hrvatska gospodarska komora daje dva člana u sveučilišni savjet, a to je tijelo koje mora nadzirati upravu sveučilišta u tome radi li zakonito, da li troši kadrovske resurse, dakle svrhovito i tako dalje. I onda smo zapravo saznali, zapravo je šira javnost saznala, da sveučilišni savjet na čelu s Lukom Burilovićem ne radi apsolutno ništa od kada ga Luka Burilović vodi. I u jeku tih cijelih priča oko seksualnog uznemiravanja na sveučilištu, pod pritiskom nekih članova savjeta i pod pritiskom resornog ministra, taj se savjet konačno pokrenuo i nešto počeo se sastajati, galamiti, donositi neke svoje zaključke. Uz ostalo, priređen je jedan izvještaj, ti si ga imala prilike vidjeti, izvještaj je poprilično detaljno pobrojava uočene probleme sada na sveučilištu. Samo ću reći jednu stvar koja je bitna prije samog sadržaja ovog izvješća. Sveučilišni savjet ima isto tako po statutu i po zakonu o znanosti obavezu jednom godišnje izvijestiti osnivača, odnosno državu, odnosno Hrvatski sabor, o tome što je radio u protekloj godini. Za vrijeme Luke Burilovića na čelu sveučilišnog savjeta to se nije dogodilo niti jednom. A traje do sada mandat? Mislim da su u pitanju 2-3 godine. Tako, znači, nešto. Fale najmanje dva izvještaja za sada. Najmanje, ali ako se ne varam, netko je pobrajao koliko tih izvješća fali, da ih najmanje unazad 5 godina fali, jer da ih unazad 5 godina nije uopće podneseno Saboru. Sad, ko je bio prije, taj bi isto trebao nešto reći zašto tih izvješća nema. Dakle, ovo je prvi puta da netko je prozvao sveučilišni savjet da bi trebao pogledati što uprava sveučilišta radi i tako dalje. I oni su pogledali i sastavili izvješće. Sastavili su izvješće za 2019. godinu u kojoj se nisu baš sastajali jer ih predsjednik savjeta nije sazivao na sastanke, pa su onda svoje izvješće temeljili, kako se nisu sastajali, na izvješću rektora o radu za 2019. godinu i češljali su, dakle, Borasovo izvješće što je on radio 2019. I tu su se kritički zapravo osvrnuli na neke njegove stavke u izvješću. A ono što meni naravno tu upada u oči je činjenica da se najviše naravno osvrću na financije. Preciznije? Preciznije na pitanje zašto sveučilište u Zagrebu nije potpisalo programske ugovore sa državom. To se radi se o, dakle, financiranju, odnosno potpisivanju ugovora s državom koje se, dakle, odnosi na financiranje sukladno rezultatima koje ugovorimo, jel, i dogovorimo se oko njih. U tom izvješću sveučilišni savjet piše da se time zapravo radi o manjku od najmanje 9 milijuna kuna za 2019. godinu za sveučilište u Zagrebu. Sveučilišni savjet dalje piše da oko svega toga Boras nije uopće konzultirao Odbor za proračun koji ima, da Odbor za proračun uopće nije bio maltene pitan za bilo što,
da odbor za proračun nikada nije dobio objašnjenje ili analizu zašto se podiže postotak izdvajanja za rektorat sa 5 na 10%. Tu su sad one famozne stavke na što se sve troši u rektoratu. Rektorat buja. Rektorat buja kadrovski, ako ćemo tako, ali buja i oko ovih troškova reprezentacije, ne znam, onih kartona vina s Agronomskog fakulteta. Mislim da su to kolege sa srednje HR detaljno brojale otprilike kašete ili boce vina. I tu je naravno i pitanje, to mi je bilo zanimljivo, što su se dotaknuli i sveučilišnog biltena koji se plaća u milijunima, koji izlazi uz 3-dnevne tiskovine u Hrvatskoj, gdje zapravo samo mi mediji o tome pišemo koliko to košta, ali zapravo po stavkama to ne piše. To izvješće nije došlo do Hrvatskog sabora. E sad je najzanimljivije, dakle ti si upozorila da izvješće u ovom trenutku je staro već gotovo mjesec dana. Danas točno mjesec dana, a još uvijek je negdje u ladici Luke Burilovića. Što se dogodilo nakon tog teksta? Pa nakon teksta su zapravo, iako smo mi poslali upit gospodinu Buriloviću, ja sam mu ga poslala na njegovu mail adresu, nakon objave teksta su nas kontaktirali iz službe za odnose s javnošću Hrvatske gospodarske komore. I meni to nije baš bilo najjasnije, s obzirom na to da Hrvatska gospodarska komora kao takva nije predsjednik savjeta sveučilišta, već Luka Burilović kao takav. I zapravo su uputili jednu opasku, odnosno dodatak tom tekstu, da to izvješće još uvijek nije konsolidirano i da će očito biti sazvana sjednica savjeta na kojoj će se to izglasati. Ili... S druge strane, ako se ne varam, drugi članovi savjeta su smatrali da je izvješće već konsolidirano. Prema mojim informacijama, ljudi koji su dakle u savjetu, koji su davali svoje opaske za to izvješće, su smatrali da su time što su uputili svoje komentare, opaske, da je ta stvar bila zapravo riješena. Znamo li datum na sjednice savjeta? Još uvijek ne. Čekamo dakle to. A u međuvremenu se pojavila još jedna priča koja se djelomično preklapa sa pričom o upravljanju Zagrebačkog sveučilišta. Naime, Mihovil Mioković, aktualni predsjednik studentskog zbora Zagrebačkog sveučilišta, na samom kraju svog mandata i uoči izbora na kojima najavljuje da će opet sudjelovati, odlučio je na svojem Facebook profilu objaviti popis troškova koji su napravljeni u njegovom dosadašnjem mandatu. Mislim da je 700.000 kuna otprilike. Izazvalo je burne reakcije u javnosti. Tamo je popis uz ostalo luksuzne opreme, čak i nekih dijelova odjeće, ako to tako možemo reći. Burna reakcija nakon koje Mihovil Mioković, koji ujedno je član HDZ-a, odjednom odlučio istupiti iz HDZ-a. Prethodila je tome jedna reakcija premijera Plenkovića koji je poručio da Miokovićevo djelovanje nema nikakve veze sa samim HDZ-om. Prozvani prvi čovjek Zagrebačkog studentskog zbora bio je naš današnji gost. Interesantno je stvari je rekao. Uz ostalo i to o tome kako mu je sugerirano da napusti HDZ, ali i o tome koliko on smatra da je za čitavu ovu priču važan proces izbora novog rektora. Sad ne znam samo je li mi to smiješno ili tužno prije svega, ali gledajte, oni su znali apsolutno sve. Kako to funkcionira? Pola miliona kuna koji se donosi, raspisuje se, odnosno osobno kao predsjednik predlažem proračun predsjedništvu. I danas smo svjedoci toga da neki članovi, većina članova predsjedništva je zapravo tvrdila da nije znalo u što će se novac uložiti. A kada to predsjedništvo izglasa, a izglasalo je jednoglasno, onda to ide na skupštinu koja je izglasala to jednoglasno. I ja se držim okvira tog proračuna. I upravo zbog toga donio sam USB na kojem su svi podaci o skupštini, znači o zapisnicima skupštine, o zapisnicima predsjedništva. Ovo USB stavljate nama. Naravno, apsolutno. Evo, dobro. Istražite sve, sve piše tamo. Kontaktirao sam nacionalnog predsjednika mladeže, ok, ako sam ja teret stranci, sada, zato što sam običan član. Ali zašto ste prvo išli sa tim, sa tim stavom jedino ako me izbace? On, prilično onako, inatljivo. Na ali dobro, to me kontaktirao me prije svega netko na lokalnoj razini, tko po meni nema, pa ne samo i legitimitet, nego kod mene nema autoritet. Mm-hmm. I po meni autoritet ima nacionalno predsjedništvo, po ovakvim pitanjima. Da. Jer ovo nije mala stvar.
I onda sam kontaktirao nacionalnog predsjednika mladeži, koji je ujedno i član predsjedništva, i rekao, sugerirao mi je to, ja rekao, sve u redu. Ali znaj da znači, sugerirano vam je tako, da, tako, istu, da tako, zatražite tako, istupanje tako, ali gledajte, ja sam mu napomenuo, kao što sam mi napisao tamo, ja sam čist. Svima na sveučilištima u cijeloj Hrvatskoj neka svi stave javno sve fakture koje su potpisivali. A oni koji me prozivaju i zgražaju se nadamnom, ja vjerujem da su oni skroz čisti. Pa daj mi, brate mili, svoje informacije. Što se mene tiče, moj kandidat je prorektor za poslovanje, redoviti profesor u trajnom zvanju, doktor Tonči Lazimat. E sada... Mogu bi se uključiti zato što on praktički... stoji iza faktura koje ste potpisali. Ne, to nema apsolutno nikakve veze ono s time. Podržava se u ovoj situaciji, vi ćete podržati. Ne, to je bilo upravo ono kada je bila riječ, mislim da je to bio negdje šesti mjesec, tako nešto. Uh-huh. I sada ajmo gledat otvoreno. U šestom mjesecu je on jedini bio, to je novinarka Dora Kršul objavila u Telegramu, jedini je javno istupio. I to je čovjek kakvog ja želim vidjeti na sveučilištu. Evo, spomenute Dore Kršul i uživo u našem programu. Za početak samo dakle da pojasnimo gledateljima kojima studentska problematika možda nije dovoljno bliska. Znači, stotine tisuća kuna na raspolaganju tijelu koje bi trebalo i koje predstavlja studente na ključnim mjestima, na primjer u samome senatu sveučilišta prilikom vrlo važnih odluka koje se tamo donose. Međutim, riječ je o ljudima koji imaju upitni legitimitet s obzirom na percepciju među studentima, svijest studenata o tome što oni rade, koliko su važni. Ne samo zbog toga, nego zbog činjenice da su ovi studentski predstavnici, uključujući Miokovića, birani sa ono smiješnom izlaznošću studenata na te izbore. Ove godine, kada su održani studentski izbori, na izbore je od 70.000 studenata u Zagrebu izašlo njih 5.000. Ok. Pandemijska godina, trebalo je doći fizički. Godinu prije Ja se sjećam, portal Srednja HR radio je za svake izbore analizu i to su izlaznosti između 10 i 15% uvrh glave, znači izlaznosti na studentske izbore. Tu je odgovornost i studenata, apsolutno onda, ne samo ovih koji se kandidiraju. Ja mislim da je tu pitanje odgovornosti studentskog zbora, za koji ja mislim da od početka ono postojanja u Hrvatskoj svjesno radi na tome da prevelik broj studenata uopće ne zna što oni rade i da ne zna da oni uopće postoje. Vi ako pitate studente, ono napravite Vox Populi po faksevima u Zagrebu, to je ono već legendarna stvar da kada ih pitate što radi studentski zbor, pa će reći jel pjevaju ili što radi. Znači, to je ono klasična priča. Ja mislim da je ekipi koja drži zbor od početaka u interesu da se puno za njih ne zna. Oni imaju svoje milijunske iznose koje imaju na raspolaganju za trošenje. Mi znamo da je zbor, kažemo opet od svojih početaka, vježbalište za buduće političke kadrove i to u pravilu jedne političke stranke, odnosno HDZ-a. I kolega Mioković kada je rekao da on na raspolaganju ima pola milijuna kuna za financiranje zbora, poslovanje zbora ili kako već je rekao, on je u pravu. Mi njemu dajemo pola milijuna kuna godišnje da on, odnosno oni u zboru raspolažu za što točno. Mene zanima za što je točno zbor konkretno za studente, za nekakva... Nije to za studente, to je za njihovo funkcioniranje. To je za njihovo funkcioniranje. Ali na primjer, ako pogledate da su dali ono tako bijesne pare za skupocjenu opremu, za snimanje, streamanje i tako dalje. Za što točno? Za snimanje sportskih događanja na sveučilištu. I okej. Okay, možemo potražiti to na YouTube-u. Eto, ured za sport sveučilišta i te sportske organizacije na sveučilištu su tak super, ima ih puno. I onda pronađete taj stream na YouTube-u. Koliko to ljudi gleda? 12 ljudi je lajvalo ili gledalo tu utakmicu ili gledalo taj video uopće. Za što točno? Za što smo onda točno potrošili? To je naš novac, da se razumijemo. Ne? Još jedan tu detalj mi je važan, a to je da gospodin Mioković poziva sve ostale dužnosnike i na drugim hrvatskim sveučilištima da i oni pokažu svoje račune,
radi to prilično samouvjereno, istodobno inzistirajući na tome da su sva njegova trošenja pokrivena odlukama, zvuči mi kao da bi se mogli dodatno ili još više šokirati informacijama sa drugih sveučilišta. Ja bih isto voljela vidjeti što se događa na drugim sveučilištima. Dapače, ja mislim da je jedini problem s Miokovićem u ovom problemu, uvjetno rečeno, što je on te novce učinio javnima. Ja mislim da je situacija u prijašnjim godinama u Zagrebačkom zboru bila ista ovakva, ako ne i gora. I onda dolazimo do ove njegove rečenice vezane za podršku kandidatima za novog rektora. Ima li ovo sve, i ako ima, na koji način ima veze sa izborima za novog rektora? Ja mislim da apsolutno ima i da je zapravo cijela ova priča pokrenuta i nastala zbog nadolazećih izbora za rektore. Za rektora, dakle, studentski predstavnici u Senatu Zagrebačkog sveučilišta imaju 12 ruku. To je užasno puno. 12 od 70. Pritom, znači, podsjetimo gledatelje, Senat bira rektora, članovi Senata biraju bez da imaju obavezu poslušati stavove onih jedinica sveučilišta koje predstavljaju. Tako, mislim, oni mogu reći na svojim faksevima da će glasati za vas, ali će na kraju glasati za mene, jer je glasanje tajno i okej, dobro, nema veze. Uglavnom, studenti imaju 12 ruku u Senatu i to je jako puno. 2014. godine su prema sveučilišnoj već legendi studenti upravo odlučili da će novi rektor biti Damir Boras, a ne Blaženka Divjak, i oni su navodno, a zapravo sam prilično sigurna da je to bilo tako, presudili u korist Borasa za par glasova. I sada, ako kolega Mioković ovako javno kod Perožića kaže da je njegov kandidat Tonči Lazibat, ja sam sigurna, ako je to rekao danas javno ovdje, da je on to svojim kolegama iskomunicirao u zboru. E sad, ono što ja primjećujem, a nažalost studentski zbor pratim već neko vrijeme, ekipa koja je odmah naskočila na Miokovića da nisu znali i tako dalje, ja u njima prepoznajem jedan dio ekipe koja je priklonjena nekim drugim prorektorima oko rektora Borasa, i ja mislim da se zapravo u studentskom zboru dogodio jedan ogroman sukob oko toga ko će biti kandidat zbora za rektora. I mislim da je zapravo u svemu ovome sukus priče. A što se tiče novaca, ja jedino što, mislim, ovaj kolega je počinio ono politički i harakiri u svakom smislu i na sveučilištu, i ne znam sad što s ovom stranačkom politikom, ali to da je on to objavio javno, to je jedini problem i mladeži HDZ-a koja ga se odrekla i ekipe u zboru. Zašto? Zato jer su ovakvi iznosi, ja bih rekla možda još i gori, bili u prijašnjim godinama. I problem je samo što se za to nije znalo. Sad znamo i za to, a znamo i za ovu sumnju oko toga koliko će se borba za novog rektora Zagrebačkog sveučilišta možda voditi u predutakvici kad se budu birali članovi novog studentskog zbora. Uz još jednu stvar, moramo imati na umu da do kraja godine dolazi i novi zakon o znanosti, što utječe na ovaj tu dio. Zakon o znanosti je uvjetovan planom oporavka i otpornosti, znači moramo ga donijeti. I mislim da uz zakon o znanosti i izbore za rektora, ne samo u Zagrebu nego i u Splitu, slijedi ono jedna thriller godina u akademskom svijetu. U akademskoj politici. Da. Dora, puno hvala na ovom pojašnjenju. Nema na čemu.